Pa ja vam moram reći da ja svoju Hrvatsku volim do neba. Ali mene vrlo često znaju reći da sam jugonostalgičar zato što kad god pričam, ja sam za vrijeme Hrvatske države nisam financijski otišao ovako, nego ovako. A kad god hoću ispričati nešto lijepo, onda stalno pričam ove iz vremena bivše Jugoslavije. I siguran sam da su građani naših država stotine puta ljepše i bolje živjeli u bivšoj Jugoslaviji nego što danas živimo u svojim, ajmo reći, vlastitim državama. Jednostavno su ljudi bili veseli, nasmijani, pjevalo se, pričalo se viceve, družilo se. Sada je jednostavno jedan primitivizam na sceni. Kome je doneslo dobro, recimo, veseleći se tuđim zlom? Što je nama Hrvatima doneslo, recimo, primjer, bombardiranje Beograda? Što je nama sad Hrvatima doneslo to da nam Slovenci blokiraju u ulasku u NATO i u Evropsku uniju? Prema tome, mi smo živjeli u najljepšoj državi na svijetu koja se zvala Jugoslavija i koja je bila bez granica. Europa koja je imala, bila podijeljena i bila država sa granicama, je ukinula granice između sebe i stavila nama Jugoslavenima granice između sebe. E sad su oni bez granica, mi smo s granicama i borimo se da uđemo ponovo u državu bez granica. I to se zove igre bez granica. Igre bez granica. Prema tome to je jedan takav primitivizam i recimo sad koristim priliku, možda sam u krivu, ali strašno bih volio upoznati vašeg predsjednika Tadića, jer mi se čini on lice koji je donio jedan strahoviti mir Srbiji i jednu komunikaciju koja definitivno nakon Miloševića, nakon Nikolića, nakon Šešelja donosi jedan civilizacijski dijalog u ovu regiju, i to je način kako ruka ruku mije i kako treba komunicirati. Evo, vidjeli ste i ovdje kako se normalno komuniciraju igrači i rukovodstvo Partizana i Dinama, i to je jedino normalno. Bio sam ovo ljeto po moru, kako ja imam brod, pa sam plovio i sreo sam strahovito veliki broj turista iz Srbije. To je ono, pa i vlasnika broda i turista, i mislim da je to ono što treba nama, treba na našem moru, treba nam 5 milijuna Srba godišnje. I zamislite koliko će nama ljepši Hrvatima, koliko ćemo bolje živjeti. Isto, vama treba naše tržište, nama treba vaše tržište. Prema tome, mi ćemo lakše komunicirati jedni s drugima nego što ćemo se uhvatiti u koštac vi ili mi sa Švicarcima ili Njemcima ili skandinavskim državama. Sve je to daleko. Prema tome, ti lukavi Slovenci koji su tri brda imaju su pokazali kako na jedan pametan način su iskorištavali Srbe i Hrvate, radeći dok smo se mi svađali, oni su nam jednima i drugima prodavali pamet i sad nas na kraju još ucjenjuju.